odnosu na ono što vas najviše zanima. Mi danas nismo raspravili o nikakvim smjenama, nismo raspravili o nikakvoj još uvijek političkoj odgovornosti bilo kojeg aktera, iz tog razloga što se to još uvijek na neki način analizira i odluke, eventualne odluke o političkoj smjeni i odgovornosti će to još pričekati. Tako da, ako me to pitate, odmah vam kažem na početku, nismo donijeli nikakve odluke oko smjena niti ministra, niti bilo koga od ovih ljudi koji su odgovorni za provedbu uredbe i činjenicu da su se stvarali viškovi plina koji su u određenom trenutku se prodavali, Plinacro bi ih evidentirao, onda bi ih HROTE prodavao po cijenama koje su daleko od tržišnih cijena. Tako da u tom smislu još uvijek se utvrđuju sve okolnosti, vidjet ćemo i danas zaključke ovog odbora, kako će ova rasprava dalje ići, određene stvari nećemo ništa puno više saznati, ali kako nam to je jako jedna kompleksna tema, jedna vrlo složen sustav i cijela ta priča oko plina, tako da ono što vam mogu reći još jednom, da nikakve namjere nije bilo da se tu bilo kome što pogoduje. U onom trenutku kad je ministar gospodarstva to rekao meni 30. lipnja, ja sam se prvi puta tada s time susreo, on je obavijestio i predsjednika vlade i mi smo ono na sljedećoj sjednici vlade donijeli uredbu kojom smo više tu obvezu, odnosno maknuli obvezu sa HEP-a da preuzima plin od INE po cijeni od 47 eura jer su se popunila skladišta i više naravno nije bilo potrebe za preuzimanje toga.